Dobar dan, ja sam pjesnik Aljoša Vuković i u ovom kratkom izlaganju predstavit ću vam dvije knjige koje su izašle iz tiska u izdanju našeg Hrvatskog društva književnika za djecu i mlade ili kluba prvih pisaca. To su Povratak u ulicu Zagonetki i Pjesnik na tanjuru. Evo, pročitat ću vam nekoliko zagonetki iz ulice Povratak u Zagonetki, koja je inače 2014. godine nominirana za knjižnu nagradu Kiklop. Nevidljiva rijeka stoljećima gura, nečurno teče, kazaljkama ura. Brojkama i slovima bilježnice krca, gospođa od drva, grafitnoga srca. Tamnim pokrivačem ona nebo skriva, u ritmu nokturna snove nam doziva. Raste ispod usta i rijetka i gusta, raste trkom i spoji se s brkom. Strelovito juri ko brza korablja, riba mačevalac, disciplina sablja. Još u rimsko doba građevina stara, poprišta je bila surovih igara, a u novo vrijeme ko na modnom satu, na ponos Hrvatske probala kravatu. Druga knjiga je Pjesnik na tanjuru, moj izbor iz poezije. Inače, knjiga je 2016. godine bila na spisku dobrih knjiga po preporuci knjižničarske struke. Evo, pročitat ću vam neke pjesme iz ove knjige. Moj tata je zauzdao oblak bijeli, kao neko konja rasnog, i galopom nebo para između rajskog vrta i puta sablasnog. I gle, odjednom otpusti uzde, a oblak sve u svoje ruke uze, odvede zauvijek mog tatu i pusti na mene dvije kišne suze. Legenda o bebi, svaka priča o bebi ima prvu suzu, koljevku, dudu, pelene mast i guzu. Cijepivo i lijek i okus pomalo gorak, padova bezbroj i prvi korak, a onda beba odraste, iščezne ta šarena duga, sve se odjednom promijeni, ali to je pjesma druga. Dijete je mali čovjek, a čovjek veliko dijete. Čitavog života, djetinjstvo mu niti plete. Mrak. Zašto to od mraka hvata plać? Mrak nema ni zube ni mač. Od njega ne treba boljeti glava. To je samo znak da i sunce spava. Epska. Vrijeme junaka davno je prošlo. U mišjoj rupi cijele su nacije. Zato su miševi na ulice izišli. Prosvjeduju zbog deložacije. Gospodin svejedno, njemu je bilo svejedno hoće li dobiti sve ili jedno, 2 put ili 3 put tjedno, njemu je bilo svejedno. Nije ga bilo brige što mu drže fige svakakve protuhe i ljige, nije ga bilo brige. Nije mu čak ni stalo što se mnogo kralo, na veliko i na malo, nije mu ni to stalo. A kad se razbolio teško, rekli su što će sad jadan, a on dosljedan sebi umro je mrtav hladan. Žarulja. Žarulja je poput čovjeka, ne može svijetliti do vijeka. I njoj i njemu ista je bit, svijetle dok im ne pukne nit. Što je najviše? Visoki su slon žirafa i još puno toga. Košarkaš, na primjer, i Željka dugonoga. Visoka je sekvoja, što ima svijet na dlanu, visoka su brda i djeca na njih kad stanu. A mama je viša od svega, viša od vrhunca, ona i kad je nema, gleda na nas sa sunca. Čemu služe slova? Slova služe da se riječi združe i da knjige razne ne ostanu prazne, da po nekom redu stvore abecedu i da odmah zaposle olovku i kredu. Umalo baš ništa ne može dovršiti do kraja,
On je umalo popio mlijeko i umalo pojeo jaja. On je umalo navio staru zidnu uru. On je na svoju žalost umalo poljubio curu. On je na svoju sreću umalo pravilo prekršio. On je umalo isto tako i ovu pjesmu dovršio.